Kako smo neslužbeno doznali, a ono što policija zapravo nije ni potvrdila ni opovrgnula, riječ je o obiteljskoj tragediji. 20-godišnji sin, nažalost, ubio je svog 56-godišnjeg oca. Sve mu je prethodila cijelonoćna svađa, vika, galama, tako barem kažu susjedi koji su to čuli, međutim nitko od njih ne želi izlaziti pred kameru, niti to govoriti javno. Evo, nažalost, upravo jedna od takvih završila je tragedijom kakvu nitko nije očekivao. Državno odvjetništvo prepustilo je obavljanje očevida kriminalističkoj policiji. Istraga se nastavlja, stoga su razumljivo i informacije iz policijske uprave Brodsko-posavske Šture. U zajedničkoj suradnji policije i županijskog državnog odvjetništva nastavlja se kriminalističko istraživanje u cilju utvrđivanja važnih činjenica i okolnosti vezano uz ovaj događaj. Policija je jutros zaprimila dojavu u oko 5 sati o ovom događaju. Na mjesto događaja su odmah upućeni policijski službenici koji su unutar obiteljske kuće pronašli mrtvo tijelo 56-godišnjaka. Također su u blizini pronašli i uhitili mlađu mušku osobu koju sumnjiči za počinjenje kaznenog djela ubojstva. Mještane Ruščice ova je tragedija šokirala jer takvu ne pamte u selu. Rijetki staju pred kameru. Čuo sam. Nije dobro. Pa jeste ikada vi čuli ovako šta da se dogodilo u selu? Pa nije, nisam čuo da je sin oca ubio, a dobar je bio jako dječko, pošten. Više će detalja, poručuju iz policije, o ovoj tragediji biti poznato nakon završetka kriminalističke istrage.